Dobro jutro, dragi moji. Evo, 7 sati je, ovako se spremam za posao. Sam samo htio pitati sve vas, koje vam pogosko govori ujutro da se probudite? Što vam je motivacija? Zašto se dižete svaki dan? I ono najbitnije, radite li posao koji volite? To je jedno možda od najosvješćujućih pitanja na koje kada većina da odgovor, onda se tek počnu neke stvari mijenjati i počnu se neke promjene događati. Naime, o čemu se radi? Velika većina ljudi radi posao koji ne vole. I samim time vi provodite, znači, trećinu svog života radići nešto što ne volite. I zato je vrlo teško da u globalu, znači ono, u potpunosti budete sretni. Zato što veliki dio svog života provodite radići nešto što ne volite. A uz to, kada dodamo još činjenicu da velika većina ljudi je u nekim nesretnim vezama, brakovima, nije ni čudo da dobivamo sliku kakvu imamo danas. Znači da je vlada veliko nezadovoljstvo, osmisi na licima ljudi su praktički kompletno nestali i to je jedan krug, nažalost, koji se samo sve više nastavlja. Tako da, dragi moji, to ono što stalno tupim, to su vrlo osvješćuća pitanja i pitanja na koja morate dati odgovor i samim time koja će vas potaknuti da nešto promijenite. Znači, radim li posao koji volim? Volim li iskreno? Jesam li u vezi u kojoj sam sretan ili sretna? To su najbitnija pitanja koja morate odgovoriti. I onda, kada se tu nešto počne pokretati, onda možete tek biti na pravom putu ka svojem ultimativnom cilju, a to je, vjerujem, za veliku većinu sreća i unutarnji mir. Evo, dragi moji, danas je video će biti vrlo, vrlo kratak. Samo sam htio malo ujutro osvijestiti i potaknuti da malo razmislite o ovim vrlo važnim pitanjima. Znači, posao koji radite mora biti posao koji radite iz strasti, iz ljubavi koji volite raditi, a ne nešto što vam samo osigurava materijalnu i financijsku sigurnost. I naravno, veza bi trebali biti iz ljubavi, a ne iz neke matematike, računice, koristi, nesigurnosti ili straha od samoće. Evo, dragi moji, malo razmislite o ovim stvarima i vidimo se ubrzo opet. Dobar dan, želim svima.